Za mene ključna vještina, ona koja stoji iznad svih drugih, je učenje. I to ne samo zato što se ja bavim učenjem, pa onda moram reći da je najvažnije, nego zato što je učenje meta vještina. Šta znači meta vještina? Vještina uz pomoć koje se usvajaju sve druge vještine. Zato, ako učinkovito učiš, ako učiš brzo, lako, ako ti učenje ugodno, pa onda ćeš bolje i brže od svih usvojiti bilo koju vještinu koja je tebi potrebna. Da li je to za uspjeh u školi, na fakultetu, u poduzetništvu, u poslu, u životu. Dakle, bilo koju vještinu lakše i brže ćeš usvojiti ako znaš kako usvajati vještine, a to je učenje. Tako da, broj jedan. Dakle, nakon toga, to jest ide učenje, pa onda 9 mjesta prazno, pa onda sve ostalo. Puno vještina koje mi ljudi smatramo urođenima se zapravo mogu naučiti. Jel' tako? Dakle, kako biti karizmatičan? Sad neko je karizmatičan, wow, ja ne mogu takav biti. Pa možeš. Šta znači biti karizmatičan? Dakle, netko uđe u prostoriju, pa gleda svih u oči, pa se nasmije svima, pa pozdravi ljude imenom. Znači, imamo nekoliko mini vještina u toj jednoj osobini koju zovemo karizmatičan. Ili disciplina. Disciplina je jako važna za uspjeh. Da, ali disciplina se može naučiti. Dakle, imamo lakši i teži način kako da dođemo do discipline. Ako znamo brzo učiti, pročitat ćemo možda neku knjigu o navikama, disciplinama, na primjer Atomske navike od Jamesa Cleara, koja je fenomenalna knjiga, i brže ćemo usvojiti kako doći do discipline. Dakle, to je to, što god komunikacija, veze, a bilo što može se naučiti kako biti bolji u tome. I iznad toga je zato svugdje učenje. Osim toga, jedna važna vještina nakon učenja je upravljanje stanjima. Šta znači upravljanje stanjima? Pa svojim emocionalnim stanjima. Zašto je to važno? Ako sam ja u lošem emocionalnom stanju, dakle, osjećam se loše ili nedovoljno dobro, nedovoljno produktivno, pa ništa ne mogu postići. Znači, ako imam 2 djece, jednako su pametni, sve isto s njima, ali jedno dijete se osjeća užasno, ne da mu se, dosadno mu je, negativne emocije, a drugo dijete, isto pametno, ali samo se osjeća vedro, sretno, ugodno, i neka krenu učiti, svi znamo na koga bi se kladili. Znači, vrlo jednostavno, upravljanje stanjima je jako bitno. Pa malte ne, ako ideš na kavu s prijateljima, a loše se osjećaš, neće to biti dobro. Ako ideš gledat nešto na Netflixu, a nisi dobrog emocionalnog stanja, ne možeš pogledati ni seriju na Netflixu. Dakle, jako važno je upravljanje svojim emocionalnim stanjima. Konkretno to znači da se ti možeš iz nekog neproduktivnog ili lošeg emocionalnog stanja jako brzo dovesti u produktivno stanje. I onda da možeš krenuti učiti ili raditi što god drugo želiš. Upravljanje stanjima je meni bilo iznimno važno dok sam studirao i u isto vrijeme gradio super student, gradio ovo poslovanje koje je sada super, a tada su bili samo najosnovniji početci. U isto vrijeme, dakle, studij, fakulteti, muke oko toga, svi znaju kako je to, u isto vrijeme problemi u obitelji, jako puno nekakvih zdravstvenih tegoba mojih bliskih, i kad se sve to i treća stvar, naravno, pokretanje biznisa, milion tu nekakvih faktora, da tada nisam znao upravljati svojim stanjima, vrlo vjerovatno bi morao odustati od nečega, od fakulteta, obitelji ili biznisa, vjerovatno bi svo troje propalo i ne bi bio tu gdje sam sada. Jer jednostavno, kad te previše uzmu brige oko ovoga, kad te previše uzme stres oko ispita, šta drugo možeš raditi? Zato je upravljanje stanjima jedna fenomenalna stvar. Tako da se vratim na početak, učenje kao meta vještina najvažnije za sve, jer se može naučiti upravljati stanjima, a onda upravljanje stanja da jako brzo možeš doći iz nekog neproduktivnog stanja, sad si u produktivnom stanju. Za kraj, ne zaboravi, zaprati za još ovakvih videa.